Spomenuli ste u svom izlaganju neke naznake odrednica vanjske politike predsjednika Trumpa, novoizabranog američkog predsjednika. Predsjednica Republike Hrvatske je bila u posjetu SAD-u i ona je nakon toga vas izvijestila o rezultatima svoga posjeta. Mene zanima da li vas je izvijestila i da li ste razgovarali i zauzeli stavove kao sukreatori vanjske politike o izjavama odnosno naznakama politike gospodina Trumpa da će sve više država izlaziti iz Europske unije čime će Europska unija slabiti, da je Europska unija trojanski konj Njemačke odnosno oruđe za ostvarivanje njemačke dominacije na prostoru Europske unije. Mnogi europski lideri su u šoku i javno su se očitovali o takvoj mogućoj vanjskoj politici SAD-a. S obzirom da je naša predsjednica kazala da ćemo utjecati na kreiranje vanjske politike SAD-a, mene zanima da li ste zauzeli stavove o ovim izjavama i na koji način mislite zajedno s predsjednicom sudjelovati u kreiranju vanjske politike SAD-a po ovim pitanjima. Hvala lijepo.